Lijep pozdrav. U današnjem videu, kao što vidite, šivamo ovu haljinu. Ja sam stavila, znači ovdje nam je duplo platno, na leđima ćemo imati šav i sad šivamo. Znači, ovako, to je skrojimo, ne šivamo još. Tole znači nećemo dodavati ništa, pošto smo to dali ona 2 cm. 3 možete dodati. Ovako. Ovdje ćemo poslije sjeći ovaj dio, to je ono od platna. Ovdje nećemo dodavati ništa. Na ramenima samo za spajanje na ogarnok, tako ću isto i na ovim rukama za ruka. I sa strane ću ja isto dodavati samo za šav, za overlock. Znači koliko mi overlock treba. I ja ću sad to da osjećam, da prođem. Znači to smo i sad ćemo ovaj dio ovdje. Znači smanjit ćemo na 1 cm, usput ćemo osjeći ovo sa strana. I ona završnica materijala i onaj zna biti sa lepilom. Pa bude tvrđa i teže je obrađivati. A na viskozi štof možete joj ostaviti i jer se onda šiva na običnu mašinu, tako da neko ostavi. Ovo to kad su veći ovi za peganje, a meni je ljepše bez, urednije. Evo ovako. Znači jedan dio nam je gotov, ja ću sad opet da stavim drugi dio platna. Ovdje nemamo što puno ocrtavati, ali recimo možete sebi napraviti ovdje, ovdje, ovdje da znate gdje se što spaja da vam se ne bi pomaklo i ovdje isto tako. Recimo da se možete orijentisati, male recke napravite ako hoćete. Znači ovo nam je leđni dio iz 2 dijela. Unutra nam je lice i tako ćemo odmah lice na lice i spojiti ovaj dio. Ja ću sada staviti materijal za drugi. Ne moram vas zamarati s time dok pravim materijal. Evo ovako, stavili smo znači i drugi dio. Sad nam je drugi dio u prelomu platna. Znači ovdje nam je prelom platna. Sve ovo sjećamo normalno kao i prošli dio. Ovdje dodajemo opet za spajanje na overlock, u mene to može biti 0,7 i 0,9. Tako ćemo isto i na rukavu. Ovako. I isto sve. I onda ćemo ocrtavati ušitke. Kako se ocrtavaju ušici, to sam vam već pokazala. Jedan ekstra video ima snimljen. Mislim da možete pogledati. I tu smo i sad ovdje znači ocrtamo gdje nam je, a možete napraviti ovako reckice.
Jedan, dva, i ovdje stavite iglicu, ovako. I ovdje izvučete. I sad onda odavdje ocrtate. I tako i na jednoj i na drugoj strani. I onda ćemo rukave. Znači, recimo, uzmete ovdje, ovako, linijar. Ovako i ovdje do vrha. I tako isto onda možete i na drugoj strani. Okrenete i ovdje imate iglicu, ovdje imate ovo gdje smo rasjekli i stavite i tu. Jedan i ovdje. Drugi. I tako. Znači, vrlo jednostavno možete sebi. I još nam ostaju rukave. Ja ću sad ovo da rasponim, ja priplatu da namisim i da sjećam rukave. Ovako, imamo još rukav. Ja sam isto stavila ispod duplo. I sad sjećemo, znači dodala sam još po 6 cm dole. I sad sjećemo, to vam ne moram snimat, znači znate kako ćete isjeći. Pa nastavljamo onda dalje. Ovako, isjekli smo i rukave. Sad treba nam za ovaj prednji i leđni dio za obrada oko vrata. I to da odmah isjećemo i onda da možemo početi sa šivanjem. Znači ovdje ćemo misliti na ovaj jedan. Možete iz dva dijela pa da vam i on ima gore, a i ne morate ako nećete. Da vidimo što možemo onda iskoristiti. Ovako. Znači nekih 5 cm. Ovdje gledajte da vam je ravno. Znači ovdje ćemo, ja sam stavila ispod, nisam mjerila, ali je 5 cm i 2-3 mm. I sad ovdje osjećate i to isto prenesete i ovdje. Ovako. Ravnamo.
te iglice, pa ćemo spojiti. Ovo nam je za leđni dio i treba nam za prednji dio. Isto tako uradite i na prednjem dijelu. Kiša pada, hvala Bogu. Malo da rasladi sve. Mada nije bilo toplo, ali je onaj pritisak neki. Znači isto i ovdje stavite. Centimetara koji tamo. Onda idete ovako sve 5 cm. I osvrtate sebi. I sad idemo jedno po jedno. Znači, leđa sastavljamo iza onaj glavni. Ovo nam je prednji dio. Znači, sastavljamo ovaj dio ovdje. Možemo odmah. Lice na lice. Pazite ovdje da ne pobrkate šta vam je sad naprijed, šta je nazad. Ovu stranu spajamo. Sad spajamo leđe, znači glavni šav po sredini leđa, njega spajamo, lice na lice. Ne znam koliko vi od tuda vidite ovo što ja šivam. Ovako. Malo ovdje onda ostaju ove pokupije mašina.
Može se to očistiti. I leđa, znači sastavno. I onda ćemo u šiljke raditi, to moramo normalno na običnu mašinu. Rukave ćemo sastaviti pa ćemo ih uglavljivati ovaj put. Znači, ovo nam je leđna strana. I to sad izgleda ovako. I ne znam da li ste primijetili, ovo platno je znači rastezljivo. Ovako nije toliko, ovako malo. I to ovako izgleda. Znači možemo odmah i rukave sastaviti. Ja sam obilježila sredinu, obilježila sam i moram sad paziti šta mi je lice. Ovako. Znači obilježite sebi sredinu, obilježite sebi i koji vam je prednja, koji vam je leđna strana da znate. Mala je baš razlika ovdje u lice i naličje i baš moram pripaziti. Još sam bilježila sebe, ocrtavala. Isto smo spojili, ovaj i ovaj dio možemo isto spojiti. Ovo lice, znači sad spojimo i ove. Poslije trebamo još to obraditi na overlock. I to ćemo prvo prišti pa ćemo onda na overlock obrađivati. Sad nam je ovdje ostalo da radimo u šiljke. To ću ja otići na drugu mašinu, na brzaka uraditi pa ćemo se vratiti sa daljnim sastavljanjem.
a vidjeti cepsku, hajte kaf. Evo ovako, znači ja sam napravila i ispeglala u šitke. I sad uzimamo leđni dio. Ja sam ovdje zakačala samo ovaj dio da mi ulegne, ali inače ovako. Sad spajamo ramena i to ću ja na overlock. Ovako, jedno i drugo. Kako sam u šipke šivala, nisam vam snimala, ali to imate video. Kako se prenose, kako se šivaju. Znači sad spojimo i u ramenima i onda spajamo sve sa jedne i sa druge strane. Znači stavite iglice opet i sve opšijete do dole i jednu i drugu stranu i ramena i onda ćemo raditi vrat. Ovako ja sam sastavila, znači i sa strana i jednu i drugu stranu do kraja. I to sad za sad ovako izgleda. I sad sam ovdje spojila, znači ovdje šav na šav, šav na šav i ovdje. I sad ćemo unutrašnju stranu odmah. To možete na običnu mašinu, znači okolo spojite. Ovo obradimo na overlock i onda prevrnemo unutra. I to sam vam već pokazivala, znači samo obično prošijete jedno pola centimetra. Ovdje gdje su vam krivine, znači morate raditi ono sjeckat, tako da bi vam bolje uleglo kad okrenete kao unutra. I malo pomalo ide to kako treba. I onda nam ostaju još rukave. Rukave ćemo uglavljivati jer i nismo spojili, ako se sjećate. Znači sad idemo unutra, isjeckat, okolo obradit, prevrnit unutra i onda možete fiksirati ovdje još u ramenu da vam se to ne izvrće. A možete i prošiti cijeli i to ne izgleda loše, znači prošijete odavdje, kad obradite na ovalo, prošijete jednom sve okolo. Evo ovako, ja sam znači obradila vrat. Ono prošila, onda uradila onaj ubarštep i onda prevrnula unutra. Sad sam samo malo fiksirala ovdje jer ću fiksirati ovdje u ramenima. I ovdje ću po šavu fiksirati, a ovo ću ostalo, vidite, malo sam ispeglala. I to bi bilo to, onda idemo dalje. To sad nek stoji. Sad idemo rukave prešivati. Evo ovako, ubacili smo znači rukav i sad ćemo ga prošiti. Gledajte da lijepo uklopite i odavde idete ravno ovaj dio i onda ako imate viška ubacujete ga u ovo gore, dobro raspodijelite pomalo sve i da vam je rukav donji kad prišivate, znači on leži dole na mašini. I sad samo prišijemo i tako ćemo vratiti i jedan i drugi. Ovako izgleda haljina, ja još nisam samo dole podvratila ili podvrnula. I ovdje na rukavima nisam podvrnula. Rukave sam podigla da bi mogli vi vidjeti ovo sa strana. Ako se mogu vidjeti. Znači i sa jedne i sa druge strane. Kesa ovdje. Ovako izgleda. Teško je malo zasnimiti da se bolje vidi. Moralo bi se baš ono iglicama razapet negdje. Ali uglavnom haljina super izgleda. Ovo je na ovoj lutki, znači malo je gore, vidite, u ramenima velika. Ovako izgleda, znači sa leđa. Iskreno rečeno, super izgleda. Ovo možete, znači, vidite kako ovo izgleda. Ovako.
I to sad na jednom modelu što sam ja vidjela, znači odavdje ovako je prošila ona taj i to tako onda fiksirano stoji. Ali ja mislim da ja neću. To možete ugurati unutra isto. Probat ću opet snimiti, ono baš da se vidi malo bolje. Ali uglavnom, haljina ispala top. Iskreno rečeno, meni se baš sviđa. Lijep pozdrav do sljedećeg. Ovi sa strane vidite, ovo možete ugurati unutra. I tu vam ispadne koji džepovi. Možete ovako se stavite ovdje. I odozgo imate male džepiće. Možete i tako napraviti. I onda vam haljina ovako izgleda. Ovo je sad na velikoj lutki. Ja nju sam htjela isprobati. Pošto je razrezljivo platno, paše, ali je normalno uska. I oko rukava bi bilo gore usko. Tako da je ovo negdje 38, 40, pa 42 isto može. Ali više ne. Eto ga. I to da vam ubacim. Lijep pozdrav.